Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedašice, prištimani pedaši, u Gornjoj Stubici smo bili na presici na kojoj su najavljeni susreti za Rudija kaj boju off weekend. U Zaboku pak smo pogledali kak su deca s osnovne škole Ksavera Šandora Đalskoga napravili musical Alisa u zemlji bajke na dlanu. Budite s nami, lučite nas. Ovog vikenda se u Gornjoj Stubici održavaju susreti za Rudija koji počinju u petak s predavanjima za učenike srednjih škola o tome što znači biti vojni pilot. Tu će biti predavači Ministarstva hrvatskih branitelja, Udruge branitelja Domovinskog rata Sveti Juraj iz Gornje Stubice i posjetit će se spomen park Rudolfa Perešina. Dakle, to je nešto što radimo u nekoliko zadnjih godina u suradnji sa Krapinskom zagorskom županijom. U 18 sati imamo izložbu posvećenu Rudolfu Perešinu. To je izložbeni prostor kraj spomenika Matije Gubcu, organizator je Zagrebačko zrakoplovno-tehnički savez Rudolf Perešin. U 18.45 imamo još jednu izložbu. Izložba je u prostoru u dvorcu Oršić, organizator udruga Crne Mambe i udruga specijalne policije Baruni. Od 19.30 do 20 sati domoljubno tamburaška večer u dvorcu Oršić, kapela Svetog Franje, Zaverskog, organizator Vojnostubička udruga Lipin Cvijet. Od 21 imamo zabavni program dole u šatoru. U subotu 11.5. Imamo dakle, memorialni nogometni turnir. Dakle, to će biti turnir naših naselja na području naše općine zajedno uz jednu ekipu ovoga branitelja sa područje Krapinsko-zagorske županije i Gornje Stubice. Nakon toga imamo u 14 sati, od 14 do 16 sati malu školu zrakoplovstva, to je ono što sam rekao da to su u pravilu učenici osnovnih škola s područja Krapinsko-zagorske županije. Dakle, tu će biti predavači predstavnici Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i Zagrebačkog zrakoplovno-tehničkog saveza Rudolf Perešin. Tu će biti nakon toga i predavanje o Domovinskom ratu i Rudolfu Perešinu. To predavanje održat će Udruga branitelja Domovinskog rata Sveti Juraj iz Gornje Stubice i to sa učenicima osnovne škole s područja Krapinsko-zagorske županije. I petak i subotu u sportskom centru bit će postavljen simulator letenja Hrvatskog ratnog zrakoplovstva u kojem će učenici srednjih i osnovnih škola ga doći vidjeti i vidjeti kako izgleda upravljanje MIG-om. U 20 sati je zabavni program. Nedjeljni program počinje u 9 sati posjetom gradilištu spomen hiže Rudolfa Perešina te sportskim igrama. Svečanost otvaranja je u 12.30 dok sama aeromintik počinje u 15 sati. Što se tiče ovog MIG-a koji se vratio iz Austrije, dakle, tu je napravljen ogroman posao da bi do toga uopće došlo. Vi znate da se o tome nije puno pričalo, nego je odradila jedna tiha diplomacija na kojoj sam ja jako zahvalna. Da je išlo nekako više to, da je to bilo eksponirano, da se radi na tome, možda se ne bi ni ostvarilo, jer moramo biti svjesni da postoji i neka druga strana koja bi to mogla bila obstruirati. Dakle, želja je da MIG bude ispred Ministarstva obrane barem mjesec dana. Što se tiče povratka zrakoplova, ja sam vjerovala u to i to iskreno, međutim nisam znala kad, ali znala sam da ne može biti drugačije. Jedino što vas molim, nemojte govoriti u novinama da je Rudi ukrao avion. Rudi nije ukrao avion. Rudi je samo otišao sa onim što je naše. Svi mi smo izdvajali za tadašnje zrakoplovstvo. Od svih nas je išao novac i to je naše i to ne može biti drugačije. Naravno, da na tom avionu bilo je pitanja nekih, postoje znakovlje koje, evo ga, mi više nemamo. Međutim, to znakovlje na njemu mora ostati jer je to dio naše povijesti. To je naša prošlost. I to je znakovlje kojem je moj suprug rekao bezuvjetno ne.
Govorim to zato što uglavnom već polako postoje upiti o tome hoće li to znakovlje ostati na njemu ili će se ovoga mijenjati ili će se sakrivati tako. Dakle, o tome ne smije biti ni govora. To je naša prošlost, moramo ju čuvati. Domovina koja nema prošlosti, nema ni budućnosti. I pitala je gospođa Ljerka kad će biti kraj. Nikad. To je naša obaveza da se ne zaboravi. I upravo smo mi u posljednjih nekoliko godina stavili upravo akcent na mlade. Bio je veliki, veliki dan, ne samo za Rudija, za obitelj, nego za sve branitelje, za čitavu državu. Jer mi smo dobili još jedan dodatni zamašnjak u svemu ovome što radimo. Mi smo imali intimnu neku želju i razgovarali smo da taj MIG bude izložen na našem zabočkom aerodromu koji nosi ime našeg Rudija. Međutim, to nije moguće iz niza razloga koje nećemo sada tehnički, koje nećemo sada objašnjavati, ali činjenica da će biti izgrađen vojni muzej i da će u vojnom muzeju biti taj MIG izložen u gradu Zagrebu, gdje ipak najviše ljudi dolazi i bit će ga prilike najviše ljudi vidjeti, ali to ne znači da smo mi odustali da jedan MIG bude i postavljen na aerodrom u Zaboku. Osnovna škola Ksavera Šandora Đalskog u Zaboku je, pa možemo reći, škola predvodnica po mnogim projektima. Ovo je jedan od takvih. Dakle, to su što ste rekli, to mi je drago, a vi koji poznajete školu i su vaša djeca, neki od vas išli ovdje u školu, znate da smo mi u ovom dijelu scenskom bili dosta priznati i poznati i na Lidranu, osvajali smo državne nagrade sa školskim listom, a osim toga i drugi projekti. Dakle, ja kao ravnatelj moram biti samo ponosan, u prvom redu kao ravnatelj reći, na svoje kolege, mentore, koji stvarno lijepo rade s djecom. I drago nam je da nam se sve više slobode pruža u tom dijelu odgojno obrazovno, djeca na ovakav način uče neke stvari, a imamo i uspjeha i u STEM području, u svim drugim. Imamo sreću što smo najveća škola, imamo sreću da imamo dosta učenika, da nam nije veliki pad u broju učenika. A ovdje ste vi, imamo sreću da nam se u takve projekte uključuju ne samo nadareni učenici, nego učenici sa posebnim potrebama. Dakle, stvaramo jednu inkluziju i to daje jedan život školi. Kad čovjek gleda ovakvu predstavu, koliko zapravo se učenici žele uključiti u ovakve projekte? Ja moram reći da je u ovom projektu sudjelovalo preko 40 učenika, krenulo je s njih 20-ak i samo su se gomilali. Učenici su, moram naglasiti, bili iznimno motivirani za ovaj projekt. Od kad smo krenuli, a krenuli smo u rujnu 2018. godine, evo do sada, dakle malo manje od godinu dana, dolazili su na svake probe, a proba je bilo zaista preko 100 i generalnih i običnih učenici gotovo nisu izostali niti jednu jedinu probu. Zaista smo vježbali dugo, pripremali se i oni su to sve učinili s energijom, veseljem, izrazitim talentom. Današnja predstava koju smo odgledali, možemo reći da je jedan vrhunac projekta Lumen. Pa da, evo, projekt Lumen koji obuhvaća aktivnosti podrške rada zdravitom djece na području naše županije, privodi se kraju. Evo, završna događanja u svakom području. Imamo 5 područja u projektu Lumen kroz koje smo nastojali poticati razdarovitom djecom. Jedno od područja je umjetničko područje i evo u sklopu projekta Lumen u umjetničkom području nastao jedno krasno djelo, vrlo zahtjevna forma, musical, u kojem sudjeluje jako puno djece, glumaca, pjevača, plesača, ali ne samo to, nego i kostimografa, majstora svjetla, pjevački zbor, živi orkestar, dakle pravi pravcati musical ovdje u osnovnoj školi Ksaver Šandor Đalski u Zaboku, naravno uz svesrdnu pomoć i vodstvo odličnih mentora i mentorica koje su sav svoj entuzijazam uložili u nastanak ovog krasnog musicala.
Alisa u zemlji bajke na dlanu zaista su lijepo spojili jednu klasičnu dječju priču sa našim Zagorjem i samo mogu čestitati svoj djeci koja su učestvovala, bili su prekrasni, mentoricama i mentorima, naravno roditeljima koji su bili podrška cijelom projektu. I zapravo kroz današnji ovaj musical koji smo odgledali vidimo da kreativnost i mašta mogu zaista svašta ako se da prilika, ako se da mogućnost, djeca se mogu odlično kreativno izraziti, a to je zapravo smisao našeg projekta Lumen, dati priliku i podršku darovitoj djeci. Kad čovjek gleda vašu izvedbu u ovom musicalu, bile ste sjajne. Koliko vam zapravo znači ovakav vid učenja u školi? Pa meni je to super jer od uvijek sam voljela glumu i pjevanje i baš nam je ovak nekaj trebalo u školi i baš mi je super kad smo onak sva djeca koja imamo iste talente i zapravo zanimanja i ono što volimo kad smo mogli to sve skupa pridobiti u jednu predstavu. Da, i puno smo se družili i stvarno smo puno napravili i ponosni smo i tak. Postoji ideja da ova predstava ide po drugim školama, veselite se tome, veselite li se novim poznanstvima? Da, super nam je to i moći ovo to što smo mi napravili, na to što smo ponosni pokazati drugima. Slažem se. Možda par utisaka, kako si doživio ovu predstavu? Meni je bilo stvarno jako lijepo i hvala svim prijateljima koji su me zabavljali, ja njih, stvarno je bilo jako lijepo iskustvo. Koja je uloga bila? Ja sam bio Bijeli zec i Bijeli kralj. Kaj nam još možeš ispričati? Koliko je bilo naporno to vježbanje? Koliko vremena je na to se potrošilo? Pa je, bilo je jako lijepo, ali smo sve to uz smijeh i veselje smo sve to nadoknadili. Sutra bo promjena vremena i dež bo curel. Jutro bo oko 10 stupnjeva Celzija, a po danu bo malo frižeše neke denis, a temperatura bo do 15 stupnjeva Celzija. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate kaj zapovedati ili hoćete da neke dojdemo posnimiti, pošljite nam elektronsku poštu. Isto tako, morate nam poslati SMS poruku ili nas poišćite na Facebooku ili na YouTubeu. Sami napišite Zagorska televizija i našli nas budete. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Vidimo se sutra u 3:48.